kako ste doživjeli utakmicu, stvarno jedna borba na terenu, koliko minuta i živaca potrošeno? Ovako, ovo je bila jedna prekrasna nogometna večer. Igra se jako lijep i borben nogomet. Mislim da smo Dinamu zadali stvarno puno muka i da smo ga jako i namučili. To je bio i cilj, a onda pokušao nešto napraviti na penale. Izvođenjem penala Dinamo je bio bolji i zasluženo je osvojio hrvatski kup. I mislim da je ovo bila jedna od najljepših utakmica HNL-a, možda ovako najuzbudljivija utakmica HNL-a. I nadam se da će se ovakva utakmica ponoviti još više u našem nogometu i da trebamo živjeti za ovakve utakmice. Vi ste pritom u relativno kratko vrijeme došli do samog finala hrvatskog kupa, to je jedan zbilja respektabilan potez. Koji su daljnji ciljevi, jel imate možda namjeru osnažiti još dodatno momčad da bi se ostalo možda i pri vrhu, iako ste prije bili malo ste u sezoni? Pa gledajte, razlika između vrha, odnosno momčadi koji odlaze u Europu i ovi koji su donijeli dijelu tablice, je jako malena. I sve su to mali detalji koji ili ste gori ili ste doli. Mi smo danas pokazali da zaslužujemo taj vrh. Spletom okolnosti ove godine imali smo i nekih i trauma i nesreća i svega, ali evo, dogodilo se to što se dogodilo. Naravno da ćemo nastaviti dalje, još bolje, još intenzivnije. Imamo našu omladinsku školu, imamo trenera, radimo i radi, vrijeme će pokazati ovo što želimo. Atmosfera je stvarno u utakmici bila ugodna, onako je solidno popunjen. Maksimir, kako ste vi doživjeli? Meni je drago da je Maksimir bio popunjen. Možda da je natkriven bilo bi još više svijeta, šteta što... Pa Bandić obećao, je rekao da će napraviti kroz. Eto, ako on obećao, ja vjerujemo da će to i napraviti. I lijepo, evo, nek se i nogomet budi kod nas. Treba se budi u cijelom svijetu, to je spektakl, to je sport, to je uživancija, to je radost i nadam se da će i naši stadioni proraditi po uzoru na ove evropske stadione. Da, vi ste nekako slijedili primjer i Rijeke i Dinama s nekakvim privatnim kapitalom ste ipak napravili klub. Drugi klubovi još uvijek preživljavaju na neki način od nekakvih lokalnih dotacija, što možda i nije pravi put. Kako na to gledate? Pa mi smo se preoblikovali. Dinamo se još uvijek nije preoblikovao. Rijeka se preoblikovala. Mislim da put ozdravljenju nogometa upravo vodi na taj način. Jer onaj ko ulaže treba da i upravlja i naravno da mu je onda stalo da ima najbolji igrač, da ima publiku, da se bori. To je ujedno, rekao sam, i biznis, i spektakl, i cijeli svijet. Nogomet je pokorio svijet. Pa tako vjerojatno će i u nas donijeti to. Osim toga trebalo bi raditi na tome malo da je ovo zajedništvo i sjevera i juga proradi. Ne treba biti nogomet taj koji će to dijeliti, mora jednostavno to spajati i svi skupa moraju na tome raditi. Ne samo sportski djelatnici, nego i gradonačelnici, ljudi koji su u javnom životu i tako dalje. Da, često pričamo o tim podjelama, vi ste nekako isto vezani uz Hajduk bili ovo zadnje vrijeme ili je to samo pa, gledajte, novine? Mi imamo dobre odnose i sa Hajdukom, i s Dinamo i sa svima jer smo svoji na svome. I tako to treba gledati. Mi moramo biti rivali na terenu. Evo, danas smo bili rivale, inače imamo dobre odnose sa svima, prema tome rivalitet mora postojati i onda je to pravi put, pravi smjer razvoja nogometa. Naravno da je doli Hajduk, da mi doli živimo, da je doli Torcida, da smo mi svi iz tih krajeva i tako dalje i tako dalje. Uvijek su to nekakve stvari, mi smo bliski, svoji smo i tako dalje. Ali kad su u pitanju bodovi, tu nema razvoja. Kad su u pitanju navijači, imate sad već nešto povećani broj navijača, kako ćete ipak omasoviti cijeli taj sustav, jer to su ipak većinom vaši nekako simpatizeri? Slušajte, pa najduži put počinje s prvim korakom. I čovjeka po čovjeka gradite u poduzeću, u poslu kojim se vi bavite, malo pomalo ovakvim igrama, ovakvim nastupima skupljamo sve više simpatizera. I to se i vidi. Danas nijedan Splitovac nije otišao razočaran kući. Mora biti ponosan i na ovu momčad i na ovu pruženu utakmicu. S vremenom dolje i ova naša omladinska škola je stasala. Mi smo došli u Zbog i Dinamu i Hajduku. Naravno da su oni perjanice toga svega, ali vrijeme je to koje će učiniti da to postane još bolje. Evo, samo još jedno pitanje. Vidjeli smo konačno nakon dugo vremena i političare da su došli na stadion. Predsjednicu lani nije mogao predsjednik uručiti kup iz određenih razloga. Koliko treba politika sportu, koliko pomaže, koliko vi osjećate da je... Pa gledajte, mislim da je dobro da je predsjednica došla, da je time poslala jednu pozitivnu poruku, jer kad se radi o kupu, to je najmasovnije nogometno natjecanje kod nas i onda je to lijepo da je to pod pokroviteljstvom predsjednice, negdje je to pod pokroviteljstvom kraljeva ili već
već kako se to u drugim državama. I mislim da njen dolazak na ovo daje, šalje jednu dobru poruku, nogometnu, sportsku poruku, i dobro je da i država malo stane, nama je svima potrebno pomoć u nogometu, ali i u granicama nekakvog zakona i uređenih odnosa onako kako bi to trebalo. Samo to je put kako idemo prema ozdravljenju i boljem nekom sutra u nogometu. Nije, samo je nekako dojam da se politika makne čim su neke ove pozitivne akcije i tako dalje, onda su svi onako ili koriste moment da se nekako sebe promoviraju prije izbora kad je varijanta da se neke... Slušaj, da oni su političari, taj populizam, glasovi, to je nešto drugo, ali ja stvarno govorim iskreno, ono kako osjećam nogomet, jer treba nogomet raditi, treba, znate, svoj posao morate raditi, tako i nogomet morate raditi, morate to živjeti 24 sata, a ako imate suporte sa strane koji su kvalitetni, pozitivni, dobronamjerni, ne za jedno nego za sve, onda je to generalno uspjeh onoga čemu se teži.